Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste nam pokazali povjerenje i večeras došli da se zajedno s nama pridružite jednoj svečanosti
poezije, rekao bih. Posebno pjesnikinje Samire Begman Karabek, čiju zbirku pjesama Auf der Spur des Einhorns, tragom jednoroga, ausgewählte Gedichte, odabrane pjesme u Einhorn Verlag Schweiz, Švicarska. Večeras imamo namjeru predstaviti naša uvažena kolegica Samira Begman Karabek, živi u Zürichu. Ali, kasnije ću vam reći šta mislim u njezinom bosanskom, kao što visoko ocjenjujem njezin njemački. Naime, ona piše stihove na njemačkom i bosanskom jeziku. Sjajna dvojezička zbirka odabranih pjesama, alegorijskog pjevanja Samire Begman Karabek nije prijevod poezije sa njemačkog na bosanski, a nije niti prijevod sa bosanskog na njemački, nego je istinsko pjevanje na njemačkom i bosanskom jeziku. Kada netko ima sreću da se mlad uključi u drugo jezično područje, a uz to studira i konstantno čita, prevodi i piše, logično da širi svoj vidokrug obrazovanjem i da se uspinje prema vertikalama duha jezika na temeljima koji su rano postavljani. Pjesnikinja sama o toj iskri spoznaje, ezoterijski govori u pjesmi, kasno je. Es ist zu spät. Premda bismo ovaj njemački izraz egzaktno preveli sa prekasno je, izgubilo li se značenje koje čuva pjesma u antitezi posljednjeg stiha. Sad znam, trebalo je zaroniti. Što u njemačkoj verziji glasi: Jetzt weiß ich hätte eintauchen müssen. Sad znam da sam bila morala zaroniti. Što je zeru različito, baš onako kako duh jednog jezika zahtijeva i kako duh drugog jezika u svojoj vertikali zahtijeva. Također, u ovim jezičnim nijansama, radi postizanja poetske slike i značenja, izranja zanos nadarenosti i senzibiliteta, one igre duhovnog oka koje smije previdjeti zarad punog efekta značenja poruke. Slušajmo cijelu pjesmu. Kasno je. Es ist zu spät. Sa 1000 pitanja stala sam pred njega. N
pisano velikim slovom, pod navodnicima, dijete, rukohvati klasja, iz tvojih usta pršte. Evo, odgovori su ovdje. Gledala, bila je samo voda. Sad znam, trebalo je zaroniti. Kada duhovno oko shvati zašto Samira njega piše velikim početnim slovom, logično se pred čitateljem pokazuje aura svetog, božanskog, koji ima odgovor na svako pitanje. Mudra upotreba vode, elementa iz kojega jeste univerzalno život, upućuje nas u beskrajna polja pitanja naše iskonske znatiželje, koja je probuđena u ljudi zbog pada i otpada od Stvoritelja, koji je ostavio samo jedinu zapovjed. Ne jedite sa drveta spoznanja razlike dobra od zla. To je bljesak početka ljudske povijesti, koju je Samira jednom u vremenu spoznala. Kada priznaje i veri, sad znam, trebalo je zaroniti. Ja bih rekao, trebalo je roniti i roniti i roniti. Pjesma Genius otvara druge aspekte ove pjesničke alegorije oslikavanjem bitnih osobina dirigenta orkestra i otvara vrata muzike Samirinog nadahnuća za pjevanje o životu tijela i duha. U nijansama geste, vične dirigentske ruke, pjesnikinja svjedoči o okretu genija. Citiram: okrene se i moj pogled traji, u kojem čuje se arija. Biserni slav za otajne Pitagorine muzike sfera, no prije tog životnog ritma sluti se nagovještaj od kojeg, citiram, zastane mi dah, stane vrijeme i ja vidim kako zvuci harmonije, jedno djetinjstvo iz pećine nevremena jednorogom uzdižu u nebesko procvjetavanje. U drevnu simboliku jednoroga, unicornus, monoceros, simboliku paganske seksualnosti i dionizijske inicijacije, pjesnikinja ugrađuje svoje vizije djevičanstva, vjerovanja, nadanja i ljubavi, pravde, mira i alkemiju oslikavanja života od prasvijeta
do svijeta koji nama stoji na raspolaganju. To isto će pripisati maestru, što u muzičkom životu znači također i dirigent. Pjesmi koja opisuje tembr kompozicije u prelamanju vremena koje spaja zapisani ton, osluškujući zvuke zanosnog stvaranja. Multiverzum filozofema i teologema u svim formama izama u trajanju oduvijek i zauvijek pjesnikinja najmenuje braćom u ljubavi i veri. Naši su svi putovi, misli prije svega na putove spoznaje. U našem oku svi svjetovi sijaju i uhu našem duhovi svih živih pjevaju. Faustovski mithos traje u svojoj ljepoti, zato što je zaronjen u dubine ljudskih duša iz kojih izvire i u njih uvire. To na jedinstven način pjeva u pjesmi na tvorca ritmove Samira Bergman-Karve. Citiram: zaigraj na žubor voda, rumor vjetrova, šapat stavala, vasione dah i zemlje uzdah. Oćuti, čitav svijet je u tebi. Prepoznat ćeš ga u pulsiranju srca. Zaustavi doboše razuma i kroz vrata blagosti uđi plodni gaz beskraja, gdje je glas tvorca čujan i gdje samoća pred jednosti nestaje. Ovo je pjesništvo duboke kontemplacije, prepuno alegorijske meditacije, traktata u pjevanju, lamenta nad čovjekovom hudom kobi. A to pjesništvo je ipak simfonija herojka. Citiram: ako u tami svijeta za svjetlom žudiš, a studeni samoće te zebe, ne pokušavaj ga promijeniti. Upali svijeću za sebe. Osjećaj samoće ćeš iscijeliti. Ako sebe u drugom ljubiš. To je ono što sam napisao i toliko sam dirnut, to želim javno reći, zahvaljujući naravno Sabahudinu Hadžialiću, da me upoznao sa stihovima od kojih sam neke pročitao za vas i o njima nešto rekao, a njezine pjesme, ja sam mnoge zabilježio koje bi trebao,
večeras spomenuti, barem odrecitirati nekoliko stihova, barem. No, ovom prilikom, na ovoj promociji, to i nije moguće. Vjerujte mi na riječ, ovo je velika pjesnikinja, njezine pjesme predstavljaju pravu dragocijenost i perle u niski onih koji su duhom stvarali u književnosti, naročito u povijesti kulture i literature u Bosni i Hercegovini. Jedan traktat koji ona objavila kao posebnu knjigu posvećenu muzici zavređuje naročitu pažnju, ali kako je egzaktno štivo ona pretakala u stihove, za mene je to tajna koja se zove poetski dar. Ona je poetesa i večeras joj od srca i čestitam i plješćem. Sin Babilona. Šetala sam uskim putevicima i blagim strminama šume. Pričala sa vjevericama i vitkim jelama, jezikom tišine. Sin Babilona upada mi u riječ. Kuda se ide za raj? Ukazala sam put. Ovo je iz ciklusa koji se zove Versteinerte Sprache, okamenjeni govor. I sve pjesme u ovom ciklusu se uglavnom odnose na jezik, komunikaciju i međuljudske odnose. Sama, daleko od jednoroga, nastojim ga u drugima naći. Pa razgrađujem, rastvaram noći. Želim san ući, u trešnju usne, obilježja identiteta i zagovora, riječ isklesati onu, baš što evo, zapečaćena nasljeđima pršti u mlazu vokala, da bi se znanje skriveno, to tajne zametanje početaka u 1000 čestica razišla, davna tama, ta riječ o nama. Otkad kao zvijezdana prašina stopih s jednorogom sebe, ja nailazim na ljude koji mi se istim onim drugim čine, koji obiljem svojih obilježja raskorijenjeni tvore više bića jedne jedine osobe koja boli i voli pustoš svakog svog djelića. Osjetim zemlju, streseni stud, kad vidim da od onog čime su razlistali svoju čud, da ono što im se u duši nastanilo nije drugo doli mrtvačkih sjena žustro kolo. Još jednu čežnja. Čežnja je ogromna moć, može progutati ocean. Iza ponora odahnuti tminu, kad se rasplamsa, spaliti u vrućici zlatna žita koja su posijali pa ostavili već zaboravljeni vojnici. Ona postaje izvor u pustinji, patnje njoj mogu krvariti na rogu sa rogovlja, 10 joj srca kuca u samo jednom bologu. Žutnja za ljubavlju, ljubav i žutnja. Mojih tijela ljutnja, čijim akordom često uzdiše nezasitna
na šutnja. Sa ovo svjetskim sjajem žudjeti s jednogova oka ne može. Moj vjetroviti jediti beskraj, kojim ja sama sebe žudim, u kojem sebe nalazim i gubim, gdje sa svitanjem grudim i budim, čežnje za bokovim jasminom u nebenovom listu gonetam. Šapate između zvijezda morskog vala, riječi koje žude carstvo Božje. Duh počinje slutiti, sam sa sobom govoriti, u okno mudro zuriti u nebo, da postoji i nešto drugo ondje, da drugi nego mi po oknu staklo ododnut mi okom grebu, da izvan ovog ovdje neko našu budi žudnju, dotaknuti kap zore, gdje više ne gore vatre daljine, kad pozivaju tijela, da se u dimu raspline u Božje smetlišta carstva. I najaviti drugu numeru Lejla Zmajlović i Ana Slavić iz klasije profesora Borisa Lončara, da nam se pridruže ovdje da vidimo što nas treba raditi.
samo odabranje koji imamo večeras pred nama. Ja sam se odlučio da napravim presjek mojih osvrta da vi steknete na određeni način utisak kako sam ja vidio u proteklih 5 godina autoricu i njeno odrastanje, griješi, njenu kreaciju odrastanja u samoj politici smisla. Krenut ću od ovoga. Poruke stečaka su poruke historije, povijesti historije koje ne prolaze, već su to kao opomena na dolazeće nama, da istina ne pripada ovdje i sada, već je on sastavni dio sveobuhvatno naseljenja koja okružuje i nadolazeće nas. Poruke stečaka nisu samo sjećanje i znak. To je način života, predanosti, ali u suštini bivstvovanja uspjeha. To je putokaz nadolazeći nama da smo samo posudili ovu zemlju od naših sinova, čeri i unuka. Da im je moramo predati čistu, ponosnu i mozaičkom suštinom bitka istina. Da im je ne smijemo predati razorenu, razvaljenu, silovanu i podijeljenu. O kako bih volio da mogu ovako poslušati. Trebalo bi sjetiti se riječi koje nismo trebali, a ipak rekli. Što su oštice mača, ljubodi drača, što se tvoriše u ljutnji ili odronišni snu. Ili ovako, ne uranjaj u dubine duše, ponorice nemila, slabo se krije iza svakog sjaja. Ti budi što si oduvijek bila, otok tuge i nadolište smirene. Kako objasniti etimološki, a da ne konsultujem Ljajića, jer gruba istina da je najteži korijen istražen. Ovo sam napisao u knjizi Poezije i proze i poslušajte naslov, koju obud prođeš iz 2009. godine. A kako sam vidio sljedeću? I ovdje prestajem pominjati njih stihove, bar do kraja ovog prosnog poetskog veselja. Zbog čega? Jer ne želim spriječiti čitaoca da sam nalazi uhvata i pretače njene stihove sopstvena čuđenja vrijednost veselja. Naime, Samira Begman Karadžić je izražena, iako kažem da u njenim stihovima ima i homonimije, sinonimije, antonimije, polisemije, paranoma, hipernije, hiponimije, metonimije, homonimije, licentričnosti, odmah će se javiti dežurne neznalice, te će potražiti značenje samih izraza, pokušavajući derogirati izrečene namjere moje. No ja sam uvijek govorio, nisu problem oni koji ništa ne znaju, ili oni koji mnogo znaju, već oni koji malo znaju. Zbog toga da učinim složeno jednostavno, stihovi Samire Begman Karadžić su odsjaj viđenih života više značajnih. Za nas, kako to? Približavajući suštinu stiha muzici samoj i tek upoznavajući tonalitet, ne samo stihovnog izričaja, već i muzičke nadgradnje, ovaj lajk među maestrima muzike, generale i meštar među poetesama i general, na uvijek iznova priređuje samo najbolje nečekivane iznenađenje. Vjerujte mi, ovo predakanje između onoga što je rekao uvaženi akademik i mene je nesvjesna istovjetnost, jer akademik je prvi put čitao jednu poetiku, a imam osjećaj da je čitao i ovo što sam njena napisao. Tako da, a da nije nikada vidio, znači ta nesvjesna povezanost spišenog izražaja istoga razmišljanja o nečemu se poklopuje. Za mene je čast da je uvaženi akademik vidio ono što sam ja vidio i meni daje snagu da vam još nešto toga kaže. Njeni snovi su naša stvarnost. Naša stvarnost su njeni snovi. Na taj način predvođenim stihom onaka da nas tjera da iznova čitamo. Sopstvene snove unutar njene stvarnosti. Neobično provjerite. I kao što u svakoj knjizi poezije imamo uslovno nazvano svog favorita, i ovdje moram izdvojiti jednu pjesmu, odnosi se na knjigu Tristana u Zakonu, također iz 2009. godine, u kojoj kaže, ja bih to nazvao čak poezno-poetski zapis mudrosti. Poslušaj, vodi me mudrosti tamo gdje će svijest duši sakupno biti i gdje se budno umiti. Samo bih dodao, refleksije radi na njime stihove ovog pogleda. Onoliko koliko smo bespomoćni rođenjem i smrću, toliko smo jaki življenjem sami dok umiramo.
Ostatak ćete saznati kada obličite vječnost u simptomu njenih stihova. Ne samo da vrijeme prilivanja, gledanja i slušanja, već i šitavanja iznova i iznova. Dalje, mogu li pjesmu životu bujniti, odgovore ostavinske dati? Mogu li sjećanje na ramenima ponijeti i svjetlosnim živom obstaviti? Mogu li smisao stradanja pronaći unutar sopstvenih pogleda? Samira Bergman-Gallagher refleksivnost vlastitog otiska unutar poetike smisla, sebstva, kreira nadajući se ne samo da će sopstvenu dušu osloboditi bremena godina patnje, već i prenijeti moguću sreću. Onu pronađenu sreću unutar kreacije koja objedinjuje višeslovnu nju pjesnike. Ženu prije svega. Iz nje toplota vrućih voda izvire dok pokušava nesvjesno. No šta je svjesnost do vid kreacije sui generis? Ovapotiti riječi Karla Mannheima u vječitom krugu ponavljanih pitanja ko je u pravu i zbog čega. Filozofska promišljanja pjesnike ovdje nisu u konfliktu sa stavima poeta od svijeću, sreći i ljubavi. Ne, da pače. Iskustveno javno. Pred nama se otvara hrpeva saznanja od Kanta preko Hegela i sve do samozatajnog buđenja usreta od zraka. Njega ne pominje. I svake riječi, poruke, pjesničkog stava, kao malo tijelo uslovih nadanja udare na spavali i probuđenih misli. Ženski njih stav je nešto građan djece. I naravno, kao svaki čovjek koji želi živjeti unutar određenog društva smisla vas se nadati, i ona, iako pokušava ovladati kreaciju vlastnog otiska, stvarno društvo sam. Kako navedo, iskustveno jaka, mora ipak voditi računa da kada posvećuje pjesmu dragim ljudima, ali oni manje dragi, ne izgubi suštinu pojavnosti. Pojavnost u ovom slučaju mora biti uspješna mogućim alternativama jednostavnih ljudskih predakanja služenja ljudskosti, ako mjesto i barem pokušavamo ljudima biti. Ponegdje se još uvijek nenada nađu pjesme sa satiričkom potkom, koje kao da strše upozoravajući iznad ostale, jer one se unutar konteksta obličavanja društva do sebe. Samira poezija je ponekad i žudno provokativna, dok vabi ljubavi stremići. Njeni svjetlosni odjesi nisu samo trag na snijegu i proljeći nadanja, već čvrsto korijenju unutar jeseni života. Njena usmjerenost sociološkoj alegoriji simbolike svijeta kojeg gleda, ali sluša uvijejući neštitnice socijalne strahove i inspirativni oblik iskrenog straha od smrti jednoroga. Ona je zaštitnica mitskog bića u sebi, ne radi vlastitog spasa, već širi nama teško podnijeti ciljeva. Da, ona spašava ciljeve istine, ljubavi, inspiracije, češnje. Teško je izdvajati posebnost unutar njene poetike, jer kompletan oblik predstavljene poezije nije ništa drugo do život unutar vlastnog ukazanja. Sama činjenica da još nije uspjela ispiti do kraja krvi skaleža jednoroga, upozoravajući nas na sudbinu nas nedorasta. Onoga trenutka kada završi sa time, svijetu neće trebati više njena upozoravajuća poezija. Jednostavno će poeziju postati svijet. Samira je osoba iz karaktera koja još uvijek istražuje konkurencija ljudskosti, čak i u pjesmu. Njeno istraživanje nije ništa drugo do vlastita percepcija srstva. I tada nastaje problem nama da shvatimo snagu u suštini njenih nadanja. I na kraju, njeni različiti odlici, poetskih odraza i metafikova su samo drugačiji oblik istovjetnih namjera. Da moli, upozori, voli, ali i traži. Ljubav prije svega. Od one premladog čovjeka do one nama još uvijek nepojmljive dok ne ispijemo kaveš krvi vlastite. Može. Hvala. Ja sam molio autoricu da Ušto? Grumen studi prsanim priklještio kao centauri galerizira. Gledala sam naslon stolice, krenula mi je leđa. Čekala sam s pouzdanjem ono ko milosti okusio, iskusio. I ona mi uzvrati u liku hieropantice toplinom majčine glasa. Hajde da spletem ti kose, jezdiš na Pegasu, a snovi ti na vjetru viole. Sakupaj ih. Oni su tkanina svilena,
zaokupiti rod jednoroga. U danu stvaranja. Ja sam i Peri i Mejz, i Demiurga Sat mjerim vrijeme. Na dnu vremena odjeknu ja, odjek ostavljen. U gluho doba vrljam, srljam po pustinji svojih mora, bez teže, bez uporišta. Otvoreno treće oko, stravična ljepota. Zvukom pridušen pad i ništa. Kuda sad? Na beskonačna putovanja kroz daleke, nesagledive unutarnje mrijegile. Tražiti izvore, oaze, bunare, veličanstvene palme snova i na njima samo jednu urnu mira. Zelenog hidra prizivati, u svojoj sjeni sjedjeti i ne brinuti kako dalje. Kao ljetni oblaci čežnje mi prelaze preko glave. Usamljena u svojoj koži, ja je ispunjavam. Oko u oku sa sobom, kroz 7 ogledala padam. Kući se vraćam, u velikom plavu sudnjih dana, u danu stvara. A sad bih zamolila doktora profesora Frenca da on sam izabere sa svom znanju. Ja ću ono što ste vi da vidim, to ste pročitali. Sin Maria, to niste. Nisam. Ova moja zbirka, kako je moj kolega Sabadina Đalić već na početku naglasio, jedan presjek od sadašnjeg stvaranja, ali isto tako nego vještije jedan novi ciklus, odnosno jednu sasvim drugačiju tematiku. Kao što ste vidjeli u pjesmama, zato je ovakva ilustracija svjetlo tama. Pjesme su pisane, u pjesmama ima puno emocije, puno pisane o čežnji, o nadanjima, uglavnom puno osjećajno, emotivno. Moja nova strenjenja je poezija očišćena od emotivnog, očišćena od strast, već čisto spoznajna poezija. I tu su moji novi okušaj, moje nova istraživanja i upravo ova pjesma koju je doktor Premec otvorio je jedan takav pokušaj spoznajna poezija. Ja sam ih nazvala mantična poezija, po grčkoj riječi mantis, što znači vidovit, ali isto tako i jedan skraćeni oblik izraza mantra, je vedski izraz mantra, što je dakle riječ sa sposobnošću samoći samog stvaralaštva. Ali ono sam izostavila jer ovo nije ta poezija, ono je više nešto, znači poezija koja je u stvarnom stremi. Tajna, zvuk i ono jedno bezvučno, dodir i savršenstvo spokoja. Vrijeme i ono jedno bezvremensko, brišu misao. Formom sjeni, pa ipak obznanjuju ono jedno skriveno. Sveobuhvatna prizma povezanosti, ono jedno. Stapanje koje ubija unutarnje oko, otvoreno uzvišenom vizijom. Nastavi put, hodočasniče. Jednost. Tiho izgovorena riječ. Hodočasnik je spoznao ono za čim hodi.
stavljen u šljam i cvijet, a cvijet suncu izložen. I šljam i sunce su jedno. Na pragu. Neumitni istraživač prošlosti otkriće Božju misao duboko pohranjenu u umu kumara ljubavi. Agnji satve, što u tami čekaju, povešće ga u svjetlosne hale i u njegovu iskru odem udahnuti. I sve tajno i neznano zaplamsat će i osvijetliti sfere u kojima božanstvo djeluje. Evo me na pragu davno izgubljenog doma. Naravno, slobodno prekršenja i kada je pitanje naših dragi gosti, Dragan Dragović, šparmonika, treći razred, kasnije profesora Alena Hodića.
i fra Petru Pericu Vidiću, bez kojih naravno ovo ne bi bilo moguće, i njihovu sveobuhvatnu saradnju organizacije ovoga Hrvatskom društvu znanosti i umetnosti. Ali ostavit ćemo autorici da ona zaključi, prije što se svi zajedno okrenemo daljnjem druženju u prizemlju memorijalnom zakusu koji smo zajednički pripremili. Za kraj samo jedna pjesma, Prediva sudbina. Ruke ispružene, raširene, svršene. Na kraju ja bi se rada zahvalila organizatorima Hrvatskom društvu za znanost i umjetnost, profesor Vladimir Benc, biolog, njegov glavnom uredniku, Vladimir Đalić. Mislio sam da ste vi zamjenica, da ste vi u biologu. I ja vam na tomu također čestitam. Hvala lijepa, hvala lijepa. Da, ja sam zamjenica, ali Sabahudin Hadžialić je zapravo krivac svemu ovome. I stoga moja zahvalnost njemu, također i za realizaciju ove knjige Ajkuntela, mislim da vas pozdravimo. Bilo je zaista veliko druženje i naravno ovako lijepom ambijentu. Knjige će se moći naći u srpskim bibliotekama i u bibliotekama Bosne i Hercegovine, pošto je Zavoda kuća odlučila da je kompletan tiraž, inače ne se knjiga u bibliotekama Bosne i Hercegovine. Konkretno Bosne i Hercegovine znači kompletno. Prigošno nam se dobro ovo što ovo su pričali. Ovo je za školu. vodi profesorca bosanskog jezika, hrvatskog i srpskog, Sadžida Viteškić Majstorović. Izvijem se sad prekidam, a odlično vino je baš u tom dole
Da. Što mi imaju samo da I jeste, Dobro. da. U HPD-u, kad se uđe u prolaz iza napretka, ima dobro Hrvatsko društvo Bjelašnica i tu dobro vino služi, ja sam znao. Jedan simpatičan putak, vrlo onako topla. I često puta se dole ljudi nađu koji sviraju gitaru i pjevaju. I ja sam u taj kutak došla pred 2 godine kad sam počela tek pisati pjesme. I nisam nikad do tad pisala pjesme, dakle u 71. godini života. Kad sam pala, ono što se kaže, nešto me satralo život totalno, jer mi je muž umro 2007. Djeca se razišla. Imam jedno bogato iskustvo iza sebe, jedan dosta težak život jer su bila 2 rata i oba rata su mi nanijela štetu. Jedan je bio toliko jer mi je umrla majka i ostavila je nas 2 same, mene i moju sestru. Ja nju ne pamtim, moja sestra je još manja. To je bilo zbog rata, onog Drugog svjetskog rata. A sad u ovom ratu ja sam nadoknadila taj gubitak porodice, da sam formirala svoju porodicu i sad u ovom ratu rasula se moja porodica. I opet sam ostala sama i našla sam utjehu u pjesmi i počela sam da postavljam sebi pitanje smrti, što je bilo ovdje baš govora, smrti života, uopšte čemu život, čemu ljudi, čemu tolike patnje i uopšte sreća koja kratko traje. Jer svi nekako više manje smo jako tužni. I možda nas ta tuga i dovodi do pjesništva. I onda, kako sam ja katoličke porodice, ja sam uzela Bibliju i počela čitati. I u toj Bibliji sam našla nekakvih i odgovora i nekakvih stremljenja, nekako uputstva, kud da se kreni, kako do fizike. Imam čak i stihove, fizika u stihovima. Imam o Snješki druženje sa Česima, Bosanci i Česi. I tu imam pjesmu. Imam pjesmu posvećenu napretku. I to je na web stranici. Možda bi trebala da sad prvo to pročitam, jer u stvari to je ozvaničeno. Evo sad ću izvinite baš. Jer imam taj zadatak, sebi sam postavila zadatak da ne smijem samo sebe, ja pa ja. Da vam pročitam tu prvu pjesmu. Evo, pjesnički kutak. A danas je prvi dan proljeća. Tako je Da. Kad su prvi, evo? Ali ja sam jučer brala liste. Krasno. Evo, pjesnički kutak. Ah, kako je ovo vrijeme tužno, puno zadovoljstva u vlastitoj slici, zavisti trača promašaja pameti i duše. Radimo, radimo i opet radimo, trošimo i opet trošimo, brinemo i opet brinemo. Gledam u ekran vrcave, golišave ljepotice, slavne pjevačice u raskošnim toaletama i lickave koketne političare. Na bezbroj problema slavni nam nude slavu za trenutak i instant rješenje. Tu i tamo ima izuzetaka, kao na primjer jedan mali pjesnički kutak druželjubivi planinara HPD Bjelašnica 1923. Svih vjeroispovijesti, nacionalnosti, spola, starosti, znanja. Oni